Zaprešić odaje počast svom najpoznatijem stanovniku i jednom od najznačajnijih hrvatskih političara i vojskovođa, banu Josipu Jelačiću, povodom 163. obljetnice njegove smrti. Obilježavanje ove obljetnice odvijat će se tijekom cijelog nadolazećeg vikenda. Evo, srdečno vas pozdravljam u ime grada Zaprešića pred obilježavanje 163 godine od smrti bana Josipa Jelačića i grad Zaprešić, evo, za naše sugrađanke i sugrađane, ali svi oni koji će posjetiti grad Zaprešić ovaj vikend od 20. do 22. Pozivam na brojna lijepa događanja, kulturno-umjetnički program visok kvalitete. Tako će se danas održati polaganje vijenaca i sveta misa za bana uz izložbu Otvoreno grad na šetalištu kardinala Franje Kuharića te koncertom u Bršilnici. U petak očekuje nas u 20 sati koncert jednog od najznačajnijih hrvatskih pijanista, dakle Lovre Pogorelića. Molio bih samo sve zainteresirane s obzirom na limitiran broj mjesta u Vršilnici, karta je besplatna, ali bit će potrebna prednajava putem aplikacije, vidjet ćete na plakatima i našim objavama na web stranici. A sutra u subotu, 21. svibnja, sve ljubitelje glazbe očekuje prava glazbena poslastica. Vi znate da smo mi prije nešto godina otpočeli suradnju i sa najznačajnijim umjetničkom organizacijom u Republici Hrvatskoj, a to je Zagrebačka filharmonija. Pa evo, ove subote u 18 sati bit će koncert Zagrebačke filharmonije u jednom novom ruhu u suradnji sa vokalnom izvođačicom poznatom u cijeloj, dakle, državi, Jelenom Radan, i po prvi puta duh Portugala u našem Zaprešiću i portugalski fado. Završno u nedjelju 22. svibnja održat će se slavljenički koncert Tamburaškog zbora Gaj. U nedjelju je pred nama koncert, dakle, Tamburaškog zbora Gaj, jednog instrumentalnog sastava koji dugi niz godina djeluje u našemu gradu i koji nam je pripremio jednu pravu svetkovinu, rekao bih tako. Biće koncert u 6 popodne, strepimo, nadamo se da će biti sunčano vrijeme, gledamo svaki dan prognozu. Bit će dobro, bit će lijepo, bit će sunčano, uvjereni smo, imat ćemo puno gostiju. Imat ćemo operne pivače, Danijelu Stanišak, Hrvoje Bana, Miru Vlahović. Imat ćemo dve klape, mušku i žensku klapu od gosti. Imat ćemo tamburaše Savske Valove kao goste i tako još puno gosti iznenađenja, goste, voditelje. Program će biti raznolik. Mislim da će biti jedno lijepo popodne za provest u Novim dvorima. Za nedjeljni koncert, koji je također besplatan, iz Tamburaškog zbora Gaj pozivaju građane da ponesu dekice ili stolice kako bi mogli uživati u koncertu za slučaj da ponestane sljedećih mjesta koji su postavljeni od organizatora.